I evo, nakon prvog pregleda vijesti započinjemo današnje izdanje emisije BHT1 uživo. Naš prvi današnji gost je gospodin Mirko Šarović, predsjednik Srpske demokratske stranke i poslanik SDS-a u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. Gospodine Šaroviću, dobar dan i dobrodošli u naš studio. Dobar dan. Sastanci su bili prethodnih dana. Jučer ste kao dio opozicije imali sastanak sa Metjuom Palmerom. Kako ocjenjujete taj sastanak? Pa ja mislim da je bio vrlo koristan. Razgovaralo se na više mjesta i sa liderima pozicije, Zdebegovićem i Čovićem na drugom mjestu, sa nama koji smo parlamentarne stranke u predstavničkom domu, a dolazimo iz opozicije. A osnovna tema je bila, kao što već javnost zna, izborni zakoni, implementacija presude Sejdić-Finci, što znači način biranja predsjedništva Bosne i Hercegovine i Doma naroda. Mislim da su učesnici, mislim prije svega na Metjua Palmera, na predstavnika Evropske komisije, željeli da čuju kao je naše razmišljenje, a neko će da postavi pitanje zašto je važna opozicija. Obično se razgovara sa onim koji jesu u parlamentarnoj većini, pa iz prostog razloga zato što bez opozicije nema tog rješenja. Pa i opozicija učestvuje na izborima, gospodine Šarović. Pa učestvuje, ali je potrebna dvotrećinska većina. Možda bi nas zaobišli u nekoj varijanti kada je... Međutim, nema rješenja bez glasova koji dolaze iz opozicije, tako da je to bio vrlo... Za mene je bio koristan razgovor. Što je to ključno po vama za izmjenu izbornog zakona? Pa ima mnogo stvari. Ja do duše spadam u one koji misle da ako uslov bude implementacija presude Sejdić-Finci, teško ćemo doći do promjene izbornog zakona. Zato što to pokušavamo, evo koliko, 15 godina, pa nismo uspjeli. Nemamo mnogo vremena, pola još godine ove neizborne. Kada uđemo u 21. godinu, teško ćemo izići iz toga i odustaće svi. Ponovo će biti po starom. Znači, ako se bude insistiralo na presudi Sejdić-Finci, to je način biranja članova predsjedništva, da ne bude diskriminacije kako je presuda Evropskog suda za ljudska prava i isto izbor Doma naroda. Nekoliko je na stolu varijanti. Mi smo sa svoje strane predložili, mislim na mene i gospodina Borenovića, jer smo bili jedini iz Republike Srpske, da je za nas prihvatljiv asimetričan pristup. Asimetričan pristup znači neposredno se bira jedan član predsjedništva iz Republike Srpske bez odrednice iz kog naroda on dolazi, a federacija neka izabere izbor posredni u parlamentu i to je model koji bi mogao da funkcioniše. Što se nas tiče, jer znamo i da pozicija iz Republike Srpske da prihvataju taj model. Bilo je pitanja pa kako to, govorimo o predsjedništvu Bosne i Hercegovine, nije dobra opcija da se dva člana biraju na jedan način posredno, slabi im se snaga, jedan neposredno u Republici Srpskoj. Onda smo mi rekli pa mi imamo već asimetričan pristup. Kako? Pa predsjednika Republike Srpske mi biramo neposredno, vi ga birate u parlamentu. Tako da taj argument se ne može potegnuti, a ukoliko to je najlakša varijanta i brzo bi došli do rješenja i otvoren bi bio put za promjenu izbornog zakona i nekih drugih odredbi u izbornom zakonu. Ima i dosta vrlo važnih, ne znam, skeniranje glasačke listića, prebrojavanje na osnovu skeniranih listića kada bi imali praktično rezultate. Postoji li politička volja za to, recimo? Pa ja mislim da bar deklarativno ima. Iako možda imamo razloga da sumnjamo da neke stranke koje su do sada krale na izborima zato što je bilo ručno prebrojavanje, zato što su oni kontrolisali vreće sa glasačkim materijalom, da to rade deklarativno jer to je lijepo da javnost čuje, a sve čini da se to ne desi. O izmjeni izbornog zakona pričamo jako dugo, godinama unazad. Formirana je interresorna radna grupa, sastaje se svake srijede. Ne vidimo zaista neki napredak. Je li nama zaista u ovoj zemlji treba doći neko sa strane, da da neku injekciju ili da pokrenu neka pitanja zašto smo se obavezali da trebamo završiti i riješiti? Pa ako pitate bilo kog političara, u ovoj zemlji, pa i mene vjerovatno ćete dobiti sličan odgovor da je to zadatak domaćih vlasti, ali to je samo, rekao bih, lijepo rečeno, a u praksi suština je da jednostavno vjerovatno sami teško da dolazimo do bilo kakvih značajnih odluka. Zbog toga se pojavljuju i predstavnici Evropske unije. U zadnje vrijeme sve više i, rekao bih, sa većim pristupom predstavnici Sjedinjenih Američkih Država. I to je teško možda priznati, ali očito da je to možda model uz njihov pristup kako možemo da dođemo do određenog rješenja. Posebno kod ovih koji su u parlamentarnoj većini. Ja mislim, bez pritiska oni neće se ni o čemu dogovoriti. Što se tiče drugih stranaka, značajnog broja, imaju dovoljan demokratski kapacitet i ja mislim da mogu da izaberu pitanja oko kojih se možemo složiti. Ne oko svih, ali oko onih oko koji možemo da se složimo, a demokratski su proizvodi evropski standard. Možemo da se dogovorimo o izmeni izbornog zakona. Ovi veliki, teško, ja mislim da je kod njih sve po principu koliko daš, toliko uzmeš, sve pod pritiskom i sve pod uslovljavanjem, tako da vidjet ćemo. Kao bivši ministar, u jednom trenutku ste i proglašeni za najboljim ministra u Savjetu ministara Bosne i Hercegovine. Kako ocjenjujete rad trenutnog Savjeta ministara? Pa, moram da kažem da ne samo jednom. Zaista, ja mislim da je taj zadnji mandat bio... Ja sam lično zadovoljan sa tim mandatom, šta je sve na njemu u tom mandatu učinjeno. Ne sve samo mojom zaslugom, nego i zaslugom i mojih saradnika i kolega. I uopšte, generalno, mislim da je saziv ministara 2015-2019. Godina za 3 koplja bolji od ovog aktualnog saziva, kojeg ja ocjenjujem bez, rekao bih, da trepnem. Kažem da je najgori u istoriji i da su mu dometi vrlo mali. Personalno mislim da neki nemaju ni kapacitet da to rade, a uz to ne funkcionišu kao jedno tijelo i ne mogu da iznjedre ništa što bi mogli da ocijenimo kao značajan napredak, put ka reformama, put ka Evropskoj uniji. Znači, imam lošu ocjenu za ovaj saziv Savjeta ministara. Ništa ne mogu raditi u narednoj godini dana. Jer kad već uđu u izbornu godinu za pola godine, to je već tehnički mandat i ništa značajno nisu donijeli ovoj zemlji. Ni jedan pomak po kojem mogu da se pohvale u ovom skoro dvogodišnjem periodu. Vidi, a ovo što su radili kada je u pitanju pandemija nije za lošu ocjenu. Ja mislim da je za odgovornost oni koji su dozvolili da budemo najgori i da izgubimo toliko nepotrebno života samo zbog toga što vlast nije dala adekvatan odgovor na pandemiju. Ne samo kad su u pitanju nabavke vakcina, nego i kada je u pitanju nabavka opreme, koordinacija po tom pitanju i tako dalje. Pojedini politički analitičari, pa neki koji su bili u ovom studiju i sjedili tu gdje vi sjedite, najavljivali su čak pad Savjeta ministara do jeseni ove godine i novu parlamentarnu većinu, kako na nivou Bosne i Hercegovine, tako i u Republici Srpskoj. Šta vi kažete na to? Pa, u opoziciji sada negdje ima oko 18 poslanika i 18 ruku, potrebno je uvijek 22 i prostom računicom jasno je da mora neko ko je sada u poziciji da pređe na ovu stranu, što nisu, rekao bih, to je vrlo ambiciozno i ne dešava se svaki dan, no mnogo je nezadovoljnih u ovoj poziciji, vjerovatno iz tih razloga i rasla su očekivanja da bi ovaj Savjet ministara trebao da padne. Ne znam šta će se dešavati sada preko ljeta, šta će da uradi SDA koji je najavljivao da će dati negativnu ocjenu i uskrati povjerenje ovom Savjetu ministara, bez obzira što su oni dio te vlasti. Tako da ne bi bio prognozer u tom smislu, da kažem, pašće savjeta ministara, ali da treba da padne, to je sigurno. Ja mislim da bi to bilo za građane odlična stvar da padne ovaj savjet ministara. Čak bi bilo, ne mora da i ne se potvrdi u Domu naroda, obzirom da se sada insistira se i potvrdi taj razrješenje savjeta ministara i u Domu naroda. Ja mislim, ostaviti ga u tehničkom mandatu je bolje nego da ima ovu vrstu kapaciteta, obzirom da i nemaju budžet, da je par ministara pod nekim upitnikom, obzirom da su pokrenute njihove smjene, tako da ja mislim da će neslavno završiti ovaj mandat, makar ga zadržali do samog kraja. Da li će, vidjet ćemo. Uostalom, već jedan poslanik je izišao iz ove većine, to je Denis Vizić prije par dana. Da li će biti drugih, to je sada za neke procjene. Kada kažete najzadovoljni, malo prije ste rekli, pretpostavljam mislite na određene političke subjekte. Imali smo određene medijske natpise, pa čak i izjave. Konkretno mislim ovdje na Ujedinjenu srpsku i socijalističku partiju. U čemu se ogleda to za nezadovoljstvo? Da li ono što mi stičemo u javnosti zbog određenih kadrovskih rješenja, je li nepostavljanje funkcionera iz tih stranaka na određene funkcije, zašto se tvrdi da su trebali biti postavljeni? Je li se sve vrti oko kadrovskih rješenja ili tu govorimo sad o toj dobrobiti za građane ili Republike Srpske ili Bosne i Hercegovine u cijelini? Pa vjerovatno da se radi oko kadrovskih rješenja, podjele plina. U smislu nismo dobili tu i tu poziciju, trebao je da dođe naš direktor ili naš pomoćnik ministra. Sve se vrti oko toga, iako ako pitate neke od ovih lidera, ovih manjih stranaka koji su u poziciji, uvijek u prvi plan će staviti politiku i interes građana, iako to u suštini nije tačno. Možda još da dodam da kažem da je očito Stevandić ojačao je svoju ulogu u okviru vladajuće koalicije i da vjerovatno ima i veće apetite i više traži, ima i više očekivanja. Kako će se to završiti nekim dogovorom ili nekim drugačijim raspletom, vidjet ćemo. Što se tiče socijalističke partije, ja mislim da su tu sve samo dok se ne promijene neke druge okolnosti. Ja vjerujem da im je dosta ovakve vlasti, ali mislim da to javno ne govore. Samo ovo je moje mišljenje. Oprostite, zaista to kažem na ovaj način. Mislim da kada bi se stvorili neke druge okolnosti, mislim da bi jedva čekali da iziđu iz ove pozicije. Evo sad jedno pitanje, šta bi bilo kad bi bilo. Koliko za određene političke stranke koji su trenutno dio vlasti ima u jednom trenutku mjesta u opoziciji? To vas pitam iz prostog razloga jer opozicija sa svim svojim izjavama ide u kontekst onoga da je protiv onoga što radi vladajući režim. Pa to su dileme unutar opozicionog bloka, moram da priznam. Kada je Nešić izlazio iz vlasti, bilo je otpora. Da li je on opozicionar, nije opozicionar. Moj stav je da onaj ko nije u vlasti, da je on u opoziciji. Druga je stvar da li mi, ako smo svi u opoziciji, da li možemo da budemo svi u jednom bloku i da se suprotstavimo vlasti. Može neko da bude u opoziciji, djeluje samostalno, nije u vlasti, ali ne želi da bude sa nama iz ovih onih razloga personalnih ili nemamo dobre odnose. Ali je on opozicionar i te stvari treba gledati potpuno praktično. Svako bira neki svoj put. Ne treba niko nama da se sada da se dokazuje u tom smislu i da dobije neki pečat o tome da je u opoziciji, ali razgovaramo o nekim zajedničkim ciljevima. Da li su nam ti ciljevi dovoljno jaki i snažni, da li nas mogu okupiti da se suprotstavimo vlasti. Ako ima tog dogovora, onda razgovaramo i činimo jedan front, svako ima svoju stranku, mi radimo, funkcionišemo, nemamo ni iste politike, ali želimo ovu vlast da promijenimo to. Ja mislim taj jedan slobodan pristup u kome nismo svi isti, ali imamo isti cilj, za mene je formula koju treba da primjenimo i za sve druge. Nema rezervnih stranaka, pa da kažemo mi biramo, nećemo ove, zato hoćemo ove. Znači, jedni su sada u poziciji, ima ih SNSD i nekoliko stranaka koji ga prate i imaju tri ključne opozicione parlamentarne stranke. Koliko je dobitna kombinacija, gospodine Šaroviću, mladi ljudi sa novom energijom, to vas pitam iz konteksta i Draškovića u Banja Luci, Draška Stanivukovića u Banja Luci i gradonačelnika Petrovića u Bijelji. Pa, logično, to nije nešto što je izum ove godine ili ovih izvora uvijek. I prije 10 godina i 20 godina uvijek se govorilo o dvije stvari. O kvalitetnim ljudima i stručnim ljudima, koji ne moraju da budu najmlađi, jer ne može neko da bude stručan sa znanjem koji može da doprinese promjeni stanja u društvu. To su obično iskusni ljudi sa više godina radnog iskustva, ali su dobro došli u svaku stranku i mladi ljudi koji otprilike donose elan, energiju, srčanost, spremni su da rizikuju, spremni su na barikade, spremni su da kažu ono što možda stariji ne bi htjeli da kažu i to se ljudima sviđa. Zašto to ne reći? Ali jedini ispravna stvar je kombinacija i tog iskustva i mladosti, ona strana koja napravi tu formulu i da šansu mladim ljudima, ali da prosječan birač, građanin kaže da oni imaju odlično mlade ove ljude, to je odlično, ali vidjeli ste imaju tog inženjera ili imaju ovog stručnjaka, imaju ovog Vidića koji je iz Broda, kako on odlično stvari govori iz oblasti energetike jer on to zna ili ne znam iz nekih drugih stvari. To je po meni nešto što treba da, evo ga i stranka koju ja vodim, Srpska demokratska stranka, tako da svako može u jednoj stranci da izabere nekog za komu se sviđa, za koga može da glasa, da da svoj glas i da u ostalom time pomogne uopšte politiku te stranke kao što je Srpska demokratska stranka. A postoji problem u ovoj zemlji tog pada u određene kolotajčine kada ljudi kažu ma svi su oni isti. Je li upravo to ta formula da ne bude svi su oni isti? Pa tako je. Znači, nešto mora da se probudi, da se iziđe iz te vrste ravnodušnosti. Ljudi su u nekoj vrsti letargije, ravnodušni su na bilo šta. Pomirili se sa tim da budu siromašni i onda se najedanput pojavi neko ko govori sada nešto što vam možda to odgovara vašem uhu, pogotovo ako je neko koji ulijeva tu povjerenje, ko to zna da predstavi građaninu. Ja mislim da je to taj trenutak i taj moment i rekao bih ta vrsta politike koju bi trebali da forsiramo da bi možda jedan broj onih, a tih je 50%. Nisu svi u stranci, nisu svi u SDS-u, nisu svi u SNSD-u i ne znam kojoj drugoj stranci. I nisu svi stranačka vojska. Postoji jedan značajan broj onih ljudi koji ne izlaze na izbore upravo zbog ovog razloga. Jednostavno svi su isti ili ne može niko da probudi u meni bilo šta, ali sada sam odlučio da iziđem na izbore zato što mi se sviđa ovaj momak koji možda može to da mi povrati to povjerenje da nije sve jedno i da treba da iziđem i da se opredelim. Ja ne kažem da je to lako, ali ja mislim da je to jedino ispravna formula. Ako mi u opoziciji pogodimo i uvjerimo građane da nismo isti i da nam vjeruju i da ima tamo ljudi koji su pošteni, koji su radni, ali i ljudi koji znaju promijeniti društvo. Jer nije dovoljno samo reći ovi su lopovi, ovi su kriminalci, ovi ne znaju niš, ovi su nas upropastili. Svi to znamo, ali treba da ih uvjerimo, da kažemo da, ali mi možemo i znamo kako ćemo to da promijenimo. To su naši ljudi u koje treba da vjerujemo. vjerujem. Kada ćemo doći do trenutka kada će nam dnevno političke teme biti dolazak investitora, otvaranje fabrika, da nemamo proteste boraca, veterana, zdravstvenih radnika, radnika u obrazovnim institucijama i tako dalje? To su teme koje ljudi žele da čuju. Oni svi kažu da žele da čuju, ali brzo se zapale na one teme koje forsiraju posebno oni koji su danas u vlasti. Kad forsiramo temu presuda Sejdić-Finci, onda svi zaborave na ove životne teme. Kada u pitanju neki referendum koji se negdje u Republici Srpskoj najavljuje svakih godinu, dvije, tri. I onda kažu ljudi, pa nemojte sada, ovo pa nije ovo loše, a ovo je zaštita Republike Srpske, a to oko ekonomije i tako, to će možda nekom drugom prilikom doći. Znači, moraju u fokus da dođu životne teme koje su najvažnije. Ja ne kažem da ove druge treba zanemariti, ali ljudi treba da shvate šta je u suštini za njih prioritet. Najveći mogući prioritet za svakog čovjeka je da bolje živi, da njegovo dijete ima posao. Ako ima posao, ako dobro živi, ako je zadovoljan u svom mjestu, u svom gradu, nikoga ne može navratiti da on sada pođe za onim ko u suštini žele samo da ga zavede i da podgrije kod njega niske strasti i da ga uvede u pravcu u kome nema izlaza. Kao što je, rekao bih, u Republici Srpskoj najvažnije pitanje je ekonomija. Republika Srpska propada, nije ništa mnogo bolje u Federaciji, ali u Republici Srpskoj je katastrofalno, ali to je možda lako reći, ali mi moramo naprosto građane da uvjerimo da promijene prioritet i da kažu da ova tema je najvažnija, od nje se živi. Ako budemo dobro živjeli, onda nema problema nikakvih drugih, ni socijalnih, ni ekonomskih, ni etničkih, ni političkih i niko nas ne može zavesti. Republika Srpska je stabilna, sigurna, ne može niko ugroziti. Ja više govorim o Republici Srpskoj zato što dolazim, pa oni gledalci koji me gledaju da to razume zato što nam je to bliže nego možda neki detalji ili neka priča koja je ovdje vrlo aktualna i u Federaciji. Nemaš puno vremena, nećemo danas pričati ni o novom visokom predstavniku koji dolazi, biće vremena svakako za to. Moram samo da vas pitam, nekako se poljoprivrednici u Bosni i Hercegovini ponovo nalaze u velikim problemima. Imamo sada problem na granici sa Hrvatskom gdje su duga čekanja i tako dalje. Govori se tu naravno o pipljivim proizvodima. Kako zaštititi domaću proizvodnju u Bosni i Hercegovini? Pa ja mislim da treba samo više raditi, treba otvarati vrata na međunarodnom planu i kada u pitanju i Rusija, i Kina, i Evropska unija, i Srbija, i Hrvatska. Ja sam to radio nekoliko godina, u posljednjem mandatu punih 5 godina. Ne može se poljoprivreda zaštititi samo negdje na granici. Može i tako u pregovorima s Evropskom unijom, ali prije svega treba razgovarati sa ljudima iz Hrvatske i otklanjati barijere. Pa sankcije su bile i kad sam ja bio ministar sa Rusijom, ne znam, su u energetskoj zajednici, ali išao sam u Moskvu 2 puta. Išao sam u Beč nebrojeno puta ili na neke druge adrese i uspio sam da prevaziđem tu situaciju bez velike buke i zbog toga na neki način sam i ponosan na ono sve što sam činio. Uvijek ima problema oko tržišta poljoprivrede u Bosni i Hercegovini zato što je problem konkurentnosti sa drugima, ali mogu se uvijek naći rješenja. Ja sam i nalazio i prevazilazio i time sam obilježio svoj mandat. U jednom trenutku se govorilo da se manipuliše domaćim proizvođačima. Pa i jeste, u stvari, na neki način se ide prema Savjetu ministara i podnose se neke inicijative za zaštitu domaće proizvodnje, a na Savjetu ministara se to ne izglasa. I to propada, ali se na neki način stiče utisak, eto, pokušali smo, ali neće ovi, ne daju ovi i tako dalje. U suštini to nije tačno i ja mislim da se može i kroz Savjet ministara i na ovaj prvi način, koji za mene je važniji, može zaštiti domaća proizvodnja. Samo treba biti otvoren, pošten prema poljoprivrednicima, ne treba ih varati, ništa im petljati i oni treba da znaju tačno kakva je situacija. Gospodin Šaroviću, hvala vam što ste bili gosti emisije BHT1 uživo. Dosta je još pitanja osnovno koje nismo odgovorili, naravno nekim drugom prilikom. Hvala vam. Hvala. Razgovarali smo sa Mirkom Šarovićem, predsjednikom Srpske demokratske stranke. Nakon bloka reklama vraćamo se ponovo u studiju.